Posjeduje dvije nekretnine, a živi u državnoj. Župan Žinić objašnjava zašto. Moja supruga naslijedila, roditelji su umrli od 2016. u objekt koji nije bio njezin, nego sa bratom i dalje. I ona je sada vlasnik kuće koja nije useljiva. Također, od 2016. ja sam naslijedio 1/3 obiteljske kuće u kojoj živi moj otac i koji su vlasnici još dva brata. Iako je kuća u vlasništvu države, Žinić ju je naveo u imovinskoj kartici. Objašnjava da postupak darovanja čeka već 15 godina, a sve je zapelo u administraciji. Ja sam prije nekoliko godina potpuno završio taj postupak i čak je i državno odvjetništvo verificiralo ugovor o darovanju i trebalo biti darovano. Ne znam zbog čega, tko je stopirao. On tvrdi da je sve po zakonu. Za političke protivnike cijela stvar je skandalozna i nemoralna. Naravno da je duboko nemoralno i duboko pogrešno zadržati kuću koja vam je država dodijelila i koju ne plaćate apsolutno ništa za nju, dok u isto vrijeme imate 4 druge savršeno dobre nekretnine. Nije jedina cirkusarija koju je dotični napravio. Sjetite se samo korona partija prije nekoliko mjeseci u režiji upravo gospodina Žinića. Dakle, radi se o osobi koja naprosto nije dostojna funkcije koju obnaša. Da je župan davno trebao dati ostavku, poručuju iz Mosta. HDZ možda traži žrtvenog jarca za ovu situaciju u kojoj su se zapravo našli od ovog propitivanja posljeratne obnove do lošeg reagiranja u ovoj situaciji, pa još optuživanja volontera i ljudi, navijača iz cijele Hrvatske. Ako je Žinić vlasnik useljive nekretnine, za Branka Bačića dileme nema. Ako je već 4 godine imao mogućnosti ući i useliti u zgradu koja mu je pripala temeljem nasljedstva, onda je tako treba i napraviti. Ja doista ne znam sve do kraja da bi mogao u ovom trenutku dati konačnu ocjenu. Cijelu situaciju s nekretninama župan je danas objašnjavao i premijeru. Zatražili smo od svih nadležnih tijela također informacije i stavove kako bismo u sljedećih nekoliko dana mogli zauzeti politički stav. U ovom trenutku ima previše nekih detalja za koje nismo do kraja sigurni. Detalje će u županovoj imovinskoj kartici provjeriti i Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa.